Ti ćeš se meni klaunirati. Sad stoji vani na zimi i čeliči se, Klipane. Ali baba, hladno mi je. Ma ništa, baba. Baba, molim te, zaledit ću se. Tako, tako, cupkaj pa ćeš se ugrijati. Baba, molim te, pusti me unutra, smrznuo sam se ko pupoljak na mrazu. Samo se tako izražavaj pa ćeš tjedan dana provesti na terasi. Ko kuhana lignja si, moraš biti neustrašiv. Ali baba, ne želim biti neustrašiv. Šuti, Klipane, moraš biti neustrašiv kao ja. Fuj, kakav mekušac, ne mogu od njega napraviti ni pol neustrašivog muškarca, kamoli neustrašivu ženu. Ako vas zanima kako prave neustrašive žene izgledaju, skupite hrabrosti i do ponedjeljka 23. siječnja skoknite do Galerije Galženica na odličnu grupnu izložbu ilustracija Neustrašive žene. Grupna putna izložba ilustracija Neustrašive žene proputovala je Hrvatskom u prošloj godini, no zbog velikog interesa javnosti i struke nastavlja putovanje u ovoj godini. Riječ je o izložbi edukativnog i naglašeno umjetničkog karaktera, gdje su 23 suvremene ilustratorice ilustrirale 100 značajnih žena iz hrvatske povijesti i sadašnjosti. Cilj ove izložbe je zapravo ispraviti nepravdu iz prošlosti i ukazati na značajne žene koje nisu bile toliko zastupljene u leksikonima i povijesnim pregledima, jer nisu imale prava glasa i prava obrazovanja. Plan putovanja možete naći na Facebook stranici projekta Neustrašive žene.